Pitanja koje muče Hrvate ovih dana je tko je Ruža Tomašić, zašto Ruža Tomašić i pobogu zašto Ruža Tomašić. Newsbar u sljedećoj priči pokuša odgovoriti na neka od tih pitanja. Ruža Tomašić rođena je u pitoresknom selu u susjednoj Bosni i Hercegovini, gdje je od malih nogu dolazila u sukob s represivnom komunističkom vlasti. Poslije Drugog svjetskog rata zaposlila se u kanadskoj policiji, gdje je dizala Harley Davidsone golim rukama kako bi prehranila obitelj. Hrvatska ju je upoznala kao dvojnika Franje Tuđmana u akcijskim scenama Domovinskog rata. Po povratku u Hrvatsku zaljubila se u Antu Đapića, a njihova ljubavna priča jedna je od najljepših ispričanih u povijesti melodrama. Nakon ljubavnog kraha, Ruža Tomašić je postala samohrana političarka u jednoj od bezbrojnih pravaških stranaka. Nakon nekoliko istaknutih kaskaderskih uloga u Hrvatskom saboru, rekla je oštro ne Srbima, Eskimima, Fincima, Čirilici, gostima i nanotehnologiji, što je donijelo angažman u Evropskom parlamentu. Možda nikad nećemo saznati tko je Ruža Tomašić, ali njena zvijezda sjaće na političkoj sceni Hrvatske zauvijek. Ako ne zauvijek, onda barem u sezoni proljeće-ljeto 2013. 2014.